Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti mreže TV Split. Prema podacima o mjerenju plinova na mjernoj postaji na Karepovcu, svi su plinovi daleko ispod graničnih vrijednosti. Ipak neugodni mirisi proteklog tjedna su se širili s deponija, a razlog su iskopi neophodni za izgradnju pristupnih cesta. Danas je Karepovac u pratnji gradonačelnika i župana obišao i direktor Fonda za zaštitu okoliša Dubravko Ponoš. Prva faza sanacije Karepovca vrijedna više od 83 milijuna kuna bliži se kraju. Iako su se gradom protekli tjedan širili neugodni mirisi, uskoro to više neće biti slučaj. Gradonačelnik Andro Krstulović Opara zadovoljan je napretkom radova. Zadovoljan sam sa prvom fazom. Izvođači sanacije ove prve faze odrađuju upravo onako kako smo se dogovorili, čestitani na naporima koje su učinjeli. Međutim, bit ću zadovoljan onog trenutka kada ovo bude jedna zelena oaza, kad se budemo na njemu mogli rekreirati, kada priča o Karepovcu i o kvalitetnom upravljanju otpadom na području Splita i šire aglomeracije bude prošlost. A idemo snažno i hrabro prema tome. Uz gradonačelnika i još jednom terenskom obilasku deponija pridružio se i župan Blaženko Boban te direktor Fonda za zaštitu okoliša Dubravko Ponoš, koji je najavio završetak prve faze ranije od očekivanog. Vjerujem da ćemo ovim tempom nastaviti do kraja. Nešto je čak i brže od planiranog. Dakle, govorimo tek o prvoj fazi. Znate da nakon ove prve faze slijedi i druga i treća faza. Bitno je da ishodimo sve potrebne dozvole, dakle da sve bude što se tiče legalnog dijela na visini. Također se intenzivno radi i na tome da se dio sredstava dobije iz europskih fondova. Također o tome ovisi tempo jer nažalost europska birokracija je nešto kompliciranija. Sada slijedi završetak privremenih komunalnih kazeta gdje će se odlagati otpad narednih 5 godina iz 19 gradova i općina Splitsko-dalmatinske županije, odnosno do planiranog otvorenja centra Lećevica, za koju je odobrena lokacijska dozvola. Sve u svemu očekujemo početak radova u prvoj polovici 2020. godine. Radovi bi trebali trajati između 15 i 18 mjeseci, probni rad daljnjih 6 mjeseci, što znači da mi Lećevicu bi trebali imati negdje u petom mjesecu, ispričavam se, 2022. godine. Preostali glavni radovi prve faze su sljedeći. Nas čeka dovršetak odlagališne kazete, obodne kanale, dovrši bazen za procjene vode i spoj sa stupama. Znači, to su glavni radovi i mi smo onda blizu samo kraja. Kao što ste vidjeli, jug, sjever i istok, oni su potpuno završeni, tako otpad isto doveden, još ostalo 0,5%, ono što smo najavljivali, još jedna mikrolokacija. U biti radimo samu pristupnu prometnicu na krovni dio i to je u biti to. Očekuje se kako će radovi biti gotovi do ljeta, a kazete za zbrinjavanje otpada bit će zaštićene od ispiranja i erozije, prekrivene vodonepropusnim brtvenim slojem, a građani će jedno vrijeme moći udahnuti. Neugodnih mirisa ne bi trebalo biti. U prvih 7 mjeseci ove godine Hrvatsku je posjetilo gotovo 332 tisuća Amerikanaca, što je 34% više nego lani u istom razdoblju. Razvoj suradnje u području turizma, posebno zdravstvenog, ali općenito razvoj suradnje na gospodarskom polju, među ostalim bile su teme razgovora splitsko-dalmatinskog župana Blaženka Bobana i američkog veleposlanika Roberta Kohorsta u Splitu. Sjedinjene Američke Države su jedne od rijetkih zemalja s kojima Hrvatska bilježi suficit u poslovanju u odnosu na uvoz i izvoz, no ono čime se Splitsko-dalmatinska županija može pohvaliti je porast dolazaka američkih turista za 4,5%, a upravo je turizam dobar temelj za dovođenje američkih investitora u našu županiju. Kako ih potaknuti na ulaganje bila je glavna tema susreta župana Bobana i američkog veleposlanika Kohorsta. Sjedinjene Američke Države imaju puno kapitala koji je spreman za investiranje, znači činjenica je samo da na neki način treba ga privući da dođu u Hrvatsku. Nema razloga zašto se to ne bi događalo prvo u Hrvatskoj. Hrvatska je sigurna zemlja, Hrvatska je proamerički nastrojena, postoje ljudski resursi koji su visoko kvalificirana radna snaga, to je ono što poduzetnicima treba. Znači ono što je bitno i što treba napraviti hrvatska vlada, treba naprosto otići vanka, treba upoznati investitore sa svim mogućnostima koje postoje, treba ih prihvatiti kao partnere.
jer poslovi će se događati tamo gdje je povoljno poslovno okruženje, gdje je povoljna investicijska klima, znači treba olakšati poduzetnicima njihovo nastupanje i rad na hrvatskom tržištu. Hrvatska ponekad misli da svi sve znaju o njoj i da znaju koje su mogućnosti, ali to nažalost nije istina i nije tako. Dakle, treba uistinu učiniti korak naprijed, otići na različita investicijska tržišta i predstaviti se na kvalitetan način. Naravno, slažem se apsolutno sa onim što je njegova ekscelencija iznijela ovdje, da moramo biti prodorniji u svijetu i ne misliti da ljudi o nama sve znaju, o našim potencijalima i mogućnostima, kako kadrovskim, tako i geostrateškim i svim drugim mogućnostima koje zaista imamo, ali ih možda nedovoljno prezentiramo cijelom svijetu. Zbog toga je potrebno zaista biti, reći ću tako, agresivniji na svjetskom tržištu i prezentirati to što možemo. No i nakon uspješne prezentacije na stranim tržištima, inozemnim investitorima kamen spoticanja bi mogla biti birokracija, koja je duga, mukotrpna i spora. Na nju su se žalili mnogi američki ulagači, istaknuo je Kohorst. We get complaints at times at the embassy about the bureaucracy. Ponekad veleposlanstvo dobije primjedbe, to su primjedbe uglavnom recimo na prespor pravni sustav, na ponekad previše birokracije i ono što bi vlada trebala napraviti, trebala bi u svakom slučaju, kao što sam već i prije rekao, raditi na tom smanjenju birokracije, na olakšavanju, jer tvrtke, poduzetnici već imaju dovoljno rizika, osnovni rizik je da li će naći kvalitetnu radnu snagu, da li će uspjeti prodati svoj proizvod. Dakle, u svakom slučaju, ukoliko još spor pravni sustav i dodatni problemi koji opterećuju investitore, to je jedan veliki minus. Znači, treba raditi na, dakle, povoljnijem investicijskom okruženju. Work together between our companies and the governments, the better it is for everyone. Splitsko-dalmatinski župan već ima plan kako riješiti i taj problem. Moram reći da također sam rekao da ćemo zadužiti osobu za svakog pojedinog investitora koji nam se na preporuku ili dogovor sa veleposlanstvom Sjedinjenih Američkih Država javi, koji će imati osobno čovjeka koji će ga pratiti kroz njegovu investiciju i kako bi te birokratske barijere na neki način lakše savladavali. No prije svega treba savladati američko tržište, a na njega krećemo intenzivnije, poručuje Boban. Kako bi investitorima pojasnili da uz nogometaše koji su za cijeli svijet u Rusiji na ovom svjetskom prvenstvu pokazali tko su i što su, i ne samo nogometaši nego i naši tenisači i niz drugih sportskih aktivnosti, da i mi imamo takvog potencijala u ljudskim resursima i svim drugim gospodarskim resursima, samo to moramo izražavati što češće i što više na samom svjetskom tržištu. Američki veleposlanik istaknuo je kako je Hrvatska sigurna zemlja, proamerički nastrojena, te kako posjeduje visoko obrazovane ljudske resurse, što je upravo ono što investitorima treba. U Splitskoj prirodoslovnoj školi svečano je otvoren Splitsko-dalmatinski centar izvrsnosti iz prirodoslovlja. Riječ je o četvrtom centru izvrsnosti, a u posljednje tri godine otvoreni su oni iz matematike, informatike te novih tehnologija koji okupljaju darovite učenike s područja županije, ali i šire. Skoro 400 novih mladih talenata koji su zadovoljili na ispitu za centar izvrsnosti ušli su u novu generaciju centra izvrsnosti, prema kojima i grad i županija sve češće i jasnije pokazuju ozbiljan interes. Ovo je treća generacija polaznika u dosadašnja tri centra i prva u novo otvorenom centru izvrsnosti iz prirodoslovlja. I njega će pohađati više od 70 učenika i više od 15 mentora će davati poduke učenicima. Za tu svrhu smo obnovili prostorije prirodoslovne škole koja je imenovana školom domaćinom centra izvrsnosti iz prirodoslovlja i u tom smislu evo nastavljamo naše aktivnosti kako smo i rekli ranije i kako smo najavljivali, a to je da nam je cilj kroz različita opća obrazovna područja doći do više od 1000 učenika koji pokazuju darovitost po pojedinim područjima. I moram reći da me veseli kad ovo ljeto kroz 9. mjesec u obilasku naših gradova u povodu 25 godina županije, srećim roditelje i kažu, znate, župane, upisao sam dijete na repeticije samo da mi prođe test da može ići u centar izvrsnosti. Što znači da su građani prepoznali taj vid obrazovanja kojega mi organiziramo. Ja koristim priliku svima onima koji su radili na tim centrima izvrsnosti, za svega mentorima, ljudima koji izdvajaju svoje slobodno vrijeme i subote cijelo ovo vrijeme,
zahvaliti od srca, jer i oni su ta prva spona među to nadarenom djecom s kojima rade i radit će svake subote tijekom cijele ove školske godine. S ovim centrom izvrsnosti zaokružilo se područje STEM-a i sada se naglasak prebacuje na područje društvenih i humanističkih područja. Konkretno iduće godine ćemo otvoriti jedan takav centar iz jezika i s elementima nacionalne kulture i pismenosti, tako da evo, želimo biti otvoreni prema učenicima svih afiniteta koji pokazuju darovitosti svih područja. Cilj nam je te učenike identificirati, uključiti u ovaj način rada i dodatno razvijati njihove sposobnosti i znanje. Darovita i iznadprosječna djeca u našem suobrazovnom sustavu poprilično zakinuta, te nedovoljno primijećena, slažu se i u gradu i županiji. Prepoznali smo da naš sustav obrazovanja na razini države i nije baš tako kvalitetan, što će nova reforma obrazovanja donijeti, to još ne znamo. Ali ne prepoznaje unutar sustava nadarenu djecu. Njima pomalo postaje i dosadno u redovnoj nastavi i zaista je bilo nužno i potrebno da mi na županijskoj razini to prepoznamo i formiramo centre izvrsnosti. Ove godine ukupno ih je više od 360 uključeno u naše centre. Interes je izuzetno velik. Više od 1000 đaka i učenika se prijavilo za sudjelovanje u centru izvrsnosti. 360 i nešto njih je ove godine odabrano i oni nastavljaju dakle kroz ovu nastavnu godinu pohađati centar izvrsnosti iz ove 4 područja. Splitski uzor bila je prije svega Varaždinska županija i država Izrael. U ove 4 godine Splitska je županija prestigla ostale, trenutno smo prva županija koja je dostigla ovu razinu po centrima izvrsnosti. No što će to točno značiti za ovu djecu jednom kad napuste školu? Na njih ćemo računati na način da ćemo zasigurno imati i radimo na tome intenzivno jedan popis za koje će i gospodarstvenici s područja naše Splitsko-dalmatinske županije znati kako bi to bila im baza iz koje bi mogle regrutirati sutra svoj kadar u zapošljavanju. Županija nastavlja i s novim projektima po pitanju izvrsnosti kod djece. Najavljuju kako će se do početka 2019. otvoriti ustanova Centar izvrsnosti, za koju se već uređuje prostor u ulici Ruđera Boškovića. To će biti velika prilika i za djecu iz susjednih županija da iskoriste sav potencijal svoje nadarenosti. Čak 10 specijaliziranih sajmova, 4 stručne konferencije, više od 100 izlagača iz zemlje i inozemstva okupio je ovogodišnji 22. sajam SASO. I ove godine, prema broju i strukturi izlagača te ostalih sudionika, SASO je potvrdio epitet najznačajnijeg gospodarskog skupa u regiji. Splitska Spaladium Arena i ove će godine biti domaćinom Međunarodnog sajma SASO. Ove godine sajam SASO obuhvaća 883 brenda, izlagača i suizlagača iz 8 zemalja i baš s ponosom ove godine ističemo da bilježimo rast od čak 26%. To je naravno rezultat i jako uspješne turističke sezone u Hrvatskoj, a posebice u Dalmaciji, te upravo stoga što se sajam SASO odvija u pravo vrijeme kada se planiraju investicije i provode investicije i gradnje novih objekata za sljedeću sezonu. Ovogodišnji SASO obuhvaća niz međunarodnih specijaliziranih sajmova. Sam graditeljstva, sam drvne industrije, sam metalne industrije, sam alata, strojeva i opreme, sajam obrtništva, male privrede i poduzetništva, sajam bazena, te sajam komunalne opreme. A šta će građevinari tu? Pa ne bi bilo SASA da nema građevinara. Jer nekako je to osnovna tema koja se treba SASO baviti i tako i je. Sam početak je dan građevinara i mi smo pokušali kao i svake godine krenuti sa nekom temom koja je svima aktuelna, znači interesantna, ne samo građevinarima kao struci, nego i drugim građanima. Sve se odvija pod naslovom Infrastruktura i turizam grada Splita, sadašnje stanje i pravci razvoja sa ekspanzijom turizma. U 4 dana sajma posjetitelji će imati priliku vidjeti najnovije materijale i opremu za niskobudžetne i ekskluzivne adaptacije, sve za gradilište i gradnju novih objekata, kuća za odmor i bazena i iskoristiti prigodne sajamske popuste. Mi već tradicionalno imamo bogati izlagački program, ali i bogati konferencijski program, gdje zajedno sa našim partnerima i suorganizatorima na neki način pokrijemo sve aktualne teme vezano za struku i vezano za grad Split. Tako ove godine organiziramo 11. dan građevinara
i 15. dan arhitekata, a obradit će se teme vezano za grad Split, razvoj grada Splita i turizam, odnosno infrastrukturne kapacitete, mogućnosti rasta s jedne strane, a s druge strane govorit ćemo o urbanizmu kao generatoru razvoja grada Splita i generatoru investicija. Za naše obrtnike sam Saso je postao nezaobilazno mjesto gdje se događaju niz poslovnih susreti, izlaganja, gdje se razmjenjuju informacije i gdje naši obrtnici sklapaju nove poslove. Mi kao Hrvatska obrtnička komora, odnosno komora Splitsko-dalmatinske županije, ove godine nastupamo na 105 metara kvadratnog izložbenog prostora, a preko nas nastupaju 10 obrtnika sa područja naše županije te ostalih dijelova Hrvatske. Ovogodišnji sajam održava se neposredno nakon još jedne uspješne turističke sezone i to pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske, Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta, Ministarstva zaštite okoliša i energetike, Ministarstva poljoprivrede te Splitsko-dalmatinske županije i grada Splita. Uvjerena sam da će i ovogodišnji sajam svom ponudom, svojim sadržajem potvrditi svoj status, ispuniti poslovno očekivanje izlagača, omogućiti kvalitetnu prezentaciju njihovih proizvoda i usluga, te pomoć u otvaranju novih poslovnih mogućnosti i potencijala. Nastojimo biti blizu poduzetnicima, nastojimo njima pomoć. Na sajmu SASO ćemo sudjelovati aktivno, bit ćemo sudionici konferencija koje se održavaju zajedno sa Hrvatskom gospodarskom komorom. I inače, podržavamo ovakve i ove oblike i još jednom čestitam organizatorima. Znate da je Hrvatska gospodarska komora prepoznata upravo po poticanju sajamskih aktivnosti, bilo da se radi o prezentaciji naših tvrtki u Hrvatskoj na raznim specijaliziranim manifestacijama, bilo u inozemstvu. Međutim, u ovoj prilici nije bilo potrebno posebno organizirati izlaganje članica. Brojke govore same za sebe, rast je tu, ali smo se uključili u ovaj drugi stručni dio, te smo suorganizatori nekoliko značajnih, rekla bih, stručnih skupova. SASO 2018. je izvrsna prilika za unapređenje poslovnih kontakata s postojećim klijentima i stjecanje novih kroz ugovaranje novih poslova. A sajam je održala i Policijska uprava Splitsko-dalmatinska i to sajam mogućnosti. Riječ je o projektu koji se 8. godinu zaredom održao u sklopu programa Zajedno više možemo. Preventivni projekt MUP-a Zajedno više možemo odradio je svoju drugu komponentu, sajam mogućnosti na Splitskoj rivi. Prevencija je usmjerena na djecu 4., 5. i 6. razreda, bavi se prevencijom ovisnosti o drogama, vršnjačkog nasilja i svih drugih oblika rizičnog ponašanja. Alternativu na koji način popuniti svoje slobodno vrijeme? Danas ovdje na Splitskoj rivi na više od 20 infopultova, odnosno štandova, su predstavnici raznih sportskih udruga, klubova, organizacija koje se bave u popunom slobodnog vremena kod djece, kulturno-umjetničkih društava, skauta. Svi koji danas ovdje dođu mogu dobiti informacije o sportu s kojim se žele baviti ili su se možda do sad bavili, ali žele doći u neki drugi klub. Mogu ovdje vidjeti kako izgleda kad se bavite ragbijem, hokejom na travi. A prevenirati rizična ponašanja zaista jest lako. Sportom, boravkom u prirodi, intelektualnim druženjem s vršnjacima, plesom, glumom, pisanjem. Mogućnosti je zaista mnogo, a i ovaj sajam je već 8. godinu za redom dokazao da je interes roditelja i djece sve veći. Evo ovdje smo pozvani da malo prezentiramo. Inače u atletici imamo više disciplina. Imamo puno djece, imamo oko 500 djece u klubu. Što vama znači jednom klubu ovako, jedno prezentiranje na rivi? Pa evo, puno znači. Dođu nam ovdje, ako šta znači, recimo za klub, ako neko dođe pitat za trening neki, čak imamo rekreaciju dole, tako da ako su zainteresirani, slobodno mogu doći. Što vi danas tu radite? Plešem akrobatski rock'n'roll. Koliko dugo plešete? Ja plešem 3 godine. I što bi poručili nekim curama koje ne plešu?
IT. Pa da se uplešu jer... Upišu jer... Zašto ti se sviđa ovaj ples? Pa zato što je pun dinamike, veselje i kad da na natjecanja i zabava. Ima lijepo? Da. Cilj je da djecu upoznamo sa triatlonskim sportom. Mislim da djeca po školama nisu dovoljno upoznata sa ovim sportom. Tako jedna od mogućnosti da se malo bolje upoznaju. Zašto bi ti nekome preporučio da igra košarku? Košarka je odličan sport za mlade, jako zabavan, učite timskom duhu i stvarno zahtijeva mnogo fizičke spreme i ja mislim da je to odlično za mladu djecu. Koliko puta tjedno treniraš? A svaki dan praktički, ponekad dva puta dnevno. I to ti je gušt ili tlaka? Gušt mi je to. To volim košarku i nije mi nikakva tlaka. Duža mi užitak, igram košarku zato što u mojoj obitelji vlada sportski duh. Koliko puta tjedno treniraš? Pa skoro svaki dan treniramo i to je jedini put ka uspjehu. Teško reći gdje je bilo više gužvi, no policijski je motocikl svakako bio hit splitske subotnje špice. Naši policijski službenici danas žele prezentirati, imaju brošuru o svim preventivnim projektima koje mi provodimo. Također, u suradnji naravno sa Hrvatskim autoklubom nudimo i brošure koje su prilagođene djeci, slikovnice, bojanke, a vezane su uz sigurnost u prometu. Također imamo i bojanku koja je vezana uz vatrogastvo, dakle ono sve što bi moglo biti edukativno i što je edukativno za djecu, ali na njima prilagođen način. Djeci prezentirati šta im grad Split nudi kao alternativu nekakvim rizičnim ponašanjima, znači da se u svoje slobodno vrijeme da odaberu sport, da odaberu neku aktivnost, recimo bilo koju ples za koju neko ima afiniteta za nešto. Na sajmu su se predstavili pripadnici Hrvatske gorske službe spašavanja, KUD-ova te brojne udruge organizacije. Svi šalju istu poruku. Dijete koje se ima čime baviti je dijete koje ne misli na gluposti. Ono zapravo za loše ponašanje nema vremena, a odrasta u zdravom okruženju. Radi na svom karakteru i što je najvažnije i okruženo je takvim vršnjacima. Prije Splita ovaj se sajam održao i u Makarskoj, Sinju, Trogiru i Kaštelima. Ni pod trenerskom palicom Zorana Vulića u Hajduku nisu procvjetale ruže. Bijeli su na gostovanju kod Lokomotive u Zagrebu u sklopu 11. kola prve Hrvatske nogometne lige utakmicu izgubili rezultatom 2:0. Drugi je to poraz Hajduka u nizu i treća utakmica zaredom bez postignutog gola. Najgori je to start Hajduka u Hrvatskoj nogometnoj ligi. Naime, Vulićeva momčad osigurala je svega 11 bodova u 11 kola. Hajduk je trenutačno sedmi na prvenstvenoj ljestvici. Za vodećim Dinamom zaostaje čak 16 bodova. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreža TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.